Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Vježbam prezime Krešimirovo. Krešimir Mišak. Pet slova nije puno. Ali akcenat je na tih pet, može četiri akcenta. Može Mišak, Miško, ma, zvali su me svakako. Dakle, poštovani gledalci, sigurno ne postoji televizijska emisija na svijetu, provjerite, da ima koncept, da je njen sadržaj i da je njen naziv takav i da je to sve jedan paket. Dobro, centralni dnevnik, to je van konkurencije. Ali recimo, emisija Na rubu znanosti. Dakle, to je, čak bih rekao, na koncu znanosti. I Krešimir je autor te emisije, sigurno jedna od najgledanijih emisija u historiji svih bivših jugoslavenskih televizija. Znaš li zbog čega te ljudi gledaju? Zbog čega ste gledali? Pa nemam pojma. Stvarno ne znam. Ja znam, mogu reći samo nekakvu svoju stranu, nekad davno, idenu, kako sam ja, ono, pristupio o tome. Ja sam inače radio u obrazovnom dječjem programu Hrvatskog radija. I kada je Domagoj Burić zapravo zamislio četiri emisije, od kojih je jedna bila o etici, jedna o prirodnim znanostima, društvenim, jedna je bila Na rubu znanosti. Znači, prve godine ona bila jedna od četiri koje su kružile, od sljedeće godine onda krenula svaki tjedan. Ja sam u principu kao neko ko baš nije bio ljubitelj gledanja televizije, pogotovo tih svih rasprava, to sam ja doživljavao. Ja sam se više fokusirao na sviranje i takve stvari. Onda sam zamislio emisiju, zato je ona imala od početka koncept i čini mi se da mnoge stvari se pojave s konceptom koji od početka isti. Unutar toga se sadržajno, naravno, stvari evoluiraju. Ona je od početka imala uvod. Taj uvod je zapravo služio tome, jer kad sam gledao ove televizijske emisije, nekako mi uvijek ono smetalo ono, dobro večer, dragi gledatelji, a uopće se ne poznamo, pa sam mislio odmah u glavu. Kao klinac sam gledao Kozmos od Karla Sagana, pa mi je ostalo kao dojam gdje neki čovjek u nekom čudnom ambijentu nešto priča kao uvod. I, kako se zove, kasnije zapravo vrlo brzo sam shvatio već nakon prve emisije da u stvari to nisu teme oko kojih se može debatirati. Ne može se debatirati oko politike, oko poreznog zakona, ne može se debatirati oko NLO-a. Odnosno, ako netko zna o tome nešto, na nekoj drugoj strani neko ko bi samo rekao da tog nema, nije baš prikladna strana. I onda sam nekako zamislio da bi svaka emisija predstavljala jednu temu tako da neko ko na početku ne zna ništa o njoj, da na kraju koliko je moguće zna sve. I onda je to zapravo zahtijevalo jednu pripremu, dakle da nema praznog hoda, da se nekako što više posto taka informacija ugura unutra. To je ono što mogu reći što se tiče arhitektonske strane i tako neke idene. A što se tiče ovih svih segmenata, razumijem da to ne razumijem i razumijem da to postoji, zato jer jednostavno mi svi ljudi smo individualci, često puta stvari dolaze u paketu. To je ono, ne znam, ko što ne možeš iz Rolling Stonesa izvaditi Kate Richardsa pa da budu Rolling Stones, nekako stvari jednostavno imaju neki svoj organski oblik na koji čak mislim da svjesno ni sam čovjek ne utječe, nego eto, takav i kakav je, tako pa i spadne. Pa to upravo to, baš to. To su pitanje. Znači, to više nije na rubu znanosti, to je, kako bi rekao, to je, malo prije sam objašnjavao, sirat, ćupriju, kako to tanja od lake, oštrija od mača. Dakle, treba to proći. I to je, znači, možeš to proći, a da ne upadneš u teoriju zavjere, da ne propadneš u nešto što je neki novinarski, što ja znam, šund. Na, kad pričaš o NLO-u, o drugim svjetovima, o vanzemaljcima, o zemlji. To je fantastičan osjećaj da ideš tom žicom i da balansiraš bez problema, da razgovaraš komotno, a da ne budeš optužen za ovo, za ono. E sada, ti sada pišeš knjige, je li tako? Da. Je završio ovu, kako se zove ova, Smrt sloboda narodu? Smrt transhumanizmu, sloboda narodu. Da, ta knjiga je izišla u prosincu 2019. Jeste. Do sada je već postala veliki hit. I ovaj hit, Sretan vam kraj svijeta kakvog ste poznavali. Svijet se promijenio. E sada, ajde da malo gledalce šokiramo. A da ne filozofiramo. Ti odavno to tvrdiš, u knjizi to dokazuješ, da mi bi trebalo da kompletno naše poimanje svijeta, sve ovo, redefiniramo. Je li tako? Zbog čega? Kako? Šta je? Gdje smo mi to profulali? Gdje smo nešto profulali? Šta je to što ne znamo? Ja bih rekao da je, kako to sročiti najjednostavnije,
Dakle, rekao bih da postoje određene pojave koje jasno pokazuju da neke ideje u svijetu koje imamo ne stoje, ali te pojave imaju neke svoje implikacije. Evo, bit ću banalni, jedan primjer ću dati. Daj primjer. Evo, recimo. To mi uvijek najčešće padne na pamet, ali zapravo isti vrag. Da li ti, recimo, gledaš one eksperimente gdje nekoj mački dave mačiće, a ona 2000 km dalje vrišti, ili one iskustvene situacije gdje se čovjek prene iz sna kad mu neko blizak nastrada i tako dalje. Za to, znači, suvremena paradigma nema odgovor na mehanizam kako to može biti. Ona je uzročno-posljedična. Niko te nije nazvao, kako si saznao. Nećemo sad to nazivati sinkronicitetom, telepatijom, uopće nije važno. E sad, ako postoji takva veza, osjećajna, nelokalna, znači kao da nema prostora između ta dva subjekta, spregnuta, kako se to kaže u fizici, onda znači da, kak se zove, ova naša slika koju mi tumačimo, u kojoj nema prostora za takvu pojavu, jednostavno ne štima. A sad, što se dalje događa? Ako takva pojava postoji, što ona govori o svijetu? Mene uvijek, recimo, puno više zanimalo ne to, mislim, recimo, astrologija. Svi koji su radili natalne karte znaju da tu ima nečeg, dosta se dobro slikaju ljudi. Znači, postoji nekakav nacrt negdje. Ali kad sam pitao astrologiju, dobro, što o svijetu govori to što astrologija radi u tim natalnim horoskopima, ne toliko u ovim dnevnim i tjednim koji su više igra, niko od njih nije o tome razmišljao. A to nešto bitno govori o prirodi svijeta. Ja bih čak rekao da ta paradigma koja sad pomalo dolazi ima u sebi nekakve osobine metafizike. Zato jer ona u sebi sadrži kao glavni faktor svijest. Jer je svijest tako održavljava sinkronicitete. Svijest je ta koja omogućava učinak placeba. Na kraju krajeva, sad u 21. stoljeću već imamo cijeli niz disciplina, od tehnologija zvuka, od istraživanja svjetlosti koje luči DNK, koja pokazuje na neki način da smo se prerano prestali pitati ono tko je taj koji doživljava. To se zapravo nikad ne pitamo. Tko je taj ja koji gleda sad kroz moje oči? Ono, pitanje za malu djecu. Pa je, samo ga čak ni mala djeca ne pitaju. Tako da mi smo za sad u jednoj paradigmi koja je onako materialistička, zadnjih 150 godina na snazi, koja smatra da sve nastaje iz materije dugim vremenskim razdobljima i nekakvim prirodnim zakonima. Ja bih osobno rekao da čak i za takvu tezu postoje zapravo zamjerke, jer evo primjerice, svi naši sustavi našeg tijela su sustavi neumanjive složenosti. Znači, funkcioniraju samo sa svih 10.000 elemenata na mjestu. I svi su takvi. I cijelo naše tijelo takvo i svaka stanica je takva. Znači, imam osjećaj kao da nam u slici nedostaje nešto što je u isto vrijeme najvažnije od svega. I zapravo tu, kada pričamo o tim svim graničnim područjima, koji su nekakva, neka su društvena, neka su znanstvena, neka su, šta ja znam kako bih uopće opisao, čak možda filozofska, u stvari ispada da je onaj pravi zatvor čovjekovo uvjerenje o stvarima. Zapravo postoji jedino zavjera krutog agregatnog stanja. Znači, stanja gdje si uvjeren da je svijet pet osjetila sve što postoji. To je današnja paradigma. Samo promjenom same paradigme, za početak zamislimo se, recimo, da mi prihvatimo zaista u svakom životu činjenicu da svojim mislima mijenjamo fizičku stvarnost našeg tijela. To pokazuje učinak placeba. To pokazuju ljudi sa poremećajem više struke ličnosti. Jedna ličnost ima dijabetes, pretvori se u drugu, nema dijabetes. A nama su rekli da je neizlječiv. Znači, mi dolazimo do toga da čovjek u stvari stanje svoje svijesti. I zato bih rekao da ova 21. stoljeća smjena tih paradigmi, te paradigme skoro da su nekako nespojive. Postoje samo dvije, a jedna govori da je svijet materijalnom po ustroju, vođen prirodnim zakonima. Druga govori, ne, ima neki dublji sklad među povezanosti, izvanvremenski, izvanprostorni. I naravno da to smrdi na metafiziku, ali to ona i jest. Na kraju krajeva, neka od interpretacija kvantne fizike koja govore o promatraču, ima više interpretacija, upravo to tvrde. Da na neki način promatrač stvara svoj svijet. To je ono što je dobro prikazano, recimo, u filmu Matrix. Ono su istinite postavke u svijetu. Druga je stvar što kad se probudiš, da li ćeš se naći u nekom hangaru tamo velikom prikopčena struju ili to znači da si umro pa ćeš ostati bez tijela, u to se ne bi ulazio. Tako, ali to se postupno tijekom 20 godina događalo. Iz početka prvih 5-6 godina je vrijeme bilo takvo, jer emisija Na rubu znanosti nije izvan ukupnih tokova vremenskih nekakvih, rekao bih, utkanih u samo vrijeme. Ono, kao da, recimo, neovisno politici i ljudskim naporima, postoje neki podzemni tok stvari koji mijenja stvari. I iz početka su to bile, znači, više manje misterije nepovezane, ono granična područja, Atlantida, NLO, parapsihologija, kriptozoologija, opći potop. I onda tek nekaj nakon 5-6 godina su se sve te priče počele stapati u jedno pitanje, ono, čak, šta je, kako svijet zaista izgleda ako svi ti fenomeni su stvarno stvarni?
A da bi oni postali stvarno stvarni tebi, odnosno meni, trebao si se prvo dobro upoznat s materijom. Da to ne bude tek neka pričica, sam vjeruješ li u NLO, recimo. I odjednom se počelo činiti da to sve ima neke veze sa društvom. Odjednom se počelo pokazivati da bi možda misterij razvoja ljudskog društva i njegove čak planirane budućnosti se može tražiti upravo u graničnim područjima znanja. A to su uvijek bila tri temeljna. Alternativna arheologija, NLO i pitanje svijesti. To su ona tri glavna i temeljna. I tako, sad ostalo je bio, kako bih rekao, pa nekakav ritam sudbine. Ja sam iskreno već i zaboravio koje pitanje bilo. Super si odgovorio na pitanje koje si zaboravio. Znaš, kada gledam, ima tu čak i vic, ima ono, mislim da je to Twilight Zone, to ona, zone, ona serija, zona sumraka. Kada mu to gleda, znaš, i onda, znaš šta je vic? Ne. To kasno se to emituje kao tvoje emisije. Sjeća se od toga. I onda je on sav zbunjen. Šta se tamo dešava, tamo jedan tip jeste, pa nije, pa minjan ličnost, pa je vanzemaljac, pa je guštar i to. I neko mu zvoni na vrata, pola dva. I on ulazi do vrata i tako zbunjen pita, ko je? A taj tamo kaže, ja. A mu joj kaže, ja. Otkud ja u pola dva? Znam nekoliko varacija. Znaš, koje pitanje bude zaista potpuno da to gledam opušteno, radom, i kasno, kao taj muje. Kada gledam tvoju emisiju, a to je sada tebi pitanje. Postojimo li mi uopšte? Odnosno, kako mi doživljavamo naše postojanje? Pa problem je u tome što sam sve više, ali ne samo zbog emisije, nego paralelno sa tim interesima sam i u životu išao u stvari koje u stvari idu i u puno dublje u razne stvari nego što se uopće može na bilo koji način prikazati u nekakvoj emisiji ili bilo čemu. Ja bih rekao da su ljudi u potpunosti sami sebe izmislili na najdoslovnijoj mogućoj razini. Jer to je zanimljivo, kada čovjek uđe u svijet paradoksa, to znači da je ušao u stvari u svijet pokušaja interpretacije mističnog iskustva. Evo, nama su svi rekli od rođenja i mi sami sebi smo to rekli da je ovaj svijet stvaran. Zid, stol, sve je tu, vidimo ga, ne može biti da nije stvaran. Odjednom dolaze sva ta istraživanja mozga, koja pokazuju da u stvari od velikog broja frekvencija osjetila uzmu neka mala, pa ih se pretvori u kemijske i električne impulse, onda mozak na temelju ko zna kojeg programa slaže stvarnost u glavi. To je ono pitanje iz Matrixa kako kompjuter zna kojeg je okusa piletina. Dakle, to u stvari se pokazuje kao nestvarno. A ono što su nam rekli da je nestvarno, a to je naš doživljaj, naša subjektivna stvarnost, kao a to ti nije stvarno. To je samo se tebi tako čini, ovdje neka prava stvarnost. U stvari se pokazuje da taj subjektivni doživljaj jedina prava stvarnost. I zato dolazimo duboko u jednu interpretaciju stvarnosti koju bi ja čak nazvao psihodeličnom, pogotovo ako se čovjek malo udubi u to, jer u stvari ti se zapravo cijela tvoja takozvana stvarnost svodi na tvoj doživljaj. Pa to baš nije puno. Tako da tu je taj neki twist između našeg naizglednog iskustva i interpretacije kako to mi zapravo doživljavamo. Da li mislimo da to sad, u svakom slučaju doživljavamo to kao zid. E sad, je li taj zid tamo? Ili sam ga ja izmislio u mojoj glavi kao i ruku i nogu. Cijela ovaj sto postoji. Pa gledaj, rekao bih da postoji jedan vid dijeljenja virtualne stvarnosti. Kao danas u igricama kad se ljudi ono, ulogiraju i onda igraju u istom virtualnom prostoru dvoje ljudi koji su u raznim kućama igricu. Tako je ovo. Ja bih rekao da materiju evo ove sekunde ti i ja sučutimo. Znači ti osjećaš isto kao i ja. Da. To je to. Je li to stvarno ili nije? Ja ne znam. To je kao da recimo još ti neku veliku ljubavnu bol ostavila te cura. Ja ne znam ništa o toj priči, ali ostavila je i mene cura, pa znam kako se osjećaš. Sućutim s tobom. Ali da li ja stvarno znam šta se zbivalo i sve finese, to ne znam. Tako da u svakom slučaju rekao bih da današnje znanstvene spoznaje zapravo puno više govori u prilog tome da ovog stola nema. Zato jer kada ideš u sitnost i tražiš gdje je taj atom, nema ga, gdje su ti protoni, neutroni, gdje su elektroni, čim dublje ideš, odjednom materije nestaje, a mi je ipak doživljavamo. Mislim, nije taj misterij tu od jučer. Samo mi o njemu rijetko kada razmišljamo. Velika je šansa da ne postojimo. Ja bih čak rekao da je to dosta izvjesno. Ali tu se opet vraćam na pitanje za kog se to pita. Evo, recimo, ja bih rekao da od svakog od nas postoje dvojca ja. Znači, ima ovaj ja koji je oblikovan od mojih navika, ucrtanu neuroplastiku mog mozga, kako hodam, što volim, nešto je genetski određeno, imam ruku, nogu, tijelo i tako dalje. Međutim, mi sad vidimo recimo ljude s invaliditetom. Bez ruke, bez noge, bez roka, on je još uvijek on. Gdje sam ja? Jesam li u glavi? Ali mi danas vidimo da u stvari kad ja napravim pokret da uzmem ovu čašu,
tek naknadno se pali centar za pokret u mozgu, koji onda poželi uzeti čašu. I kada čovjek pokušava, recimo, sagledati tko sam ja, nekako se naći, vidjet će da je to zapravo skoro nemoguće. I to je jedna vrlo dobra vježba na koju nikad ne radim, ali kada pokušaš malo raditi češće, pa to da pokušaš potražiti samog sebe. A kada to... Ima nas dakle dvojica. Ima nas jedan stvarni koji doživljava, a koji je u stvari nestvarni, a ima ovaj drugi kojeg se doživljava, koji se ljuti, misli i tako dalje. Ne? Koji na neki način je zapravo mehanizam sastavljen od niza automatskih radnji čistog autopilota. Znači mi u svakodnevnom životu vrlo malo pokreta radimo koji nisu automatski piloti. Kad hodamo, to nam ne hodamo mi, jer kad smo bili mali nismo znali hodati. Hoda jedna zadana mreža rada našeg mozga. Kad uzimam čašu, isto tako. Tako smo uvježbali sve svoje loše navike. Drugim riječima, većina tog je automatska. Skupljena na ovaj ili onaj način. Od strane dobrih ili loših utjecaja, škole, dobronamjernih roditelja, ulice, lošeg društva. A na nama je zapravo da, ono kako je rekao Joe Dispenza, autor knjige Placebo, ste vi da promijenimo samog sebe ako to zapravo želimo. A ja bih rekao da te taj zaokret prema tom svijetu nepostojanja zapravo vodi u jedan prilično uzbudljiv svijet sinkroniciteta, novina, čuđenja, puno nekako čak napeti nego ovaj determinirani u kojem postoje uski neki vektori gdje ti sad kao postižeš neke ciljeve, a zapravo nijedan cilj koji postigneš te ne zadovolji i na kraju umriš. To ti je to. Kao, mislim, dobru vijest. Pa gledaj, ako ne postoji život, kako može postojati smrt? A možda kada umremo, tek skontamo. Pa gledaj, ja bih rekao ovako. Danas u 21. stoljeću i 20. krajem 20. imamo na raspolaganju dosta dobru paralelu u jeziku, u informatičkim znanostima. Znači, zamislimo mi prije da je prije, recimo, 2000 godina neko nekom htio reći da je svijet virtualna stvarnost. Nikom ne bi bilo ništa jasno. A to su u Indiji govorili, da je svijet maja, iluzija. Danas, kad imamo na raspolaganju virtualne stvarnosti koje kopiraju u stvari pravu virtualnu stvarnost, rade lažne svijetove, onda mi možemo zamisliti kao život kao nešto gdje se netko ulogira u nešto, a onda kad umre, na neki način se odlogira. tako izgleda za razmišljanje ako smatraš da neka esencija čovjeka nadživljava tu smrt. Ako smatraš da nikakva esencija ne nadživljava smrt, što se danas smatra u ovoj materialističko-znanstvenoj paradigmi, onda si u problemu. Nestane materija, nestaneš i ti. Znači, ove dvije što su nas dvojicu ostavile, ove plavuše i to, a zbog njih smo osjedili, one uopšte nisu postojale. Za nas jesu. Za nas jesu. A za nas jesu? Pa da. Kako nisu postojale kad ih se sjećaš? A kako ih se sjećam? Pa kad si ih vidio svojim nepostojećim očima i stvorio sliku u svom nepostojećem mozgu. Ali žalim slučaju, tako stvari stoje. Mogu ti reći da je tvoja priča odlična za Libiju, za ovako ubiti, nestati. Ajmo ovako. Ako mi izvjesno ne postojimo, da li vanzemaljci izvjesno postoje? Gle, kada se priča o tim temama, ja sam već puno puta susao sa raznim pitanjima koje zapravo logički jedna drugu potiru. Ali nije stvar u tome da li se teme potiru, nego je stvar dogovoriti, znači, razinu razgovora. To je kao da ideš razgovarati na nekakvoj razini, recimo neke političke događaje lokalne politike, ili ideš pa se čini možda da je dobar ili da je loš. Idemo da objasnimo gledalcima ovaj svijet kako ga... Ne, a onda recimo ideš gledati na širu razinu pa vidiš da je osjećaj neki naopak. Znači, kako se zove, na ovoj temeljnoj razini postojanja, nepostojanja, to su ta vječna metafizička pitanja gdje kako svijet stvara um. Ali kad smo već jednom unutar tog svijeta, na toj razini, ja mislim da ne postoji notornija činjenica od NLO-a. U emisiji Na rubu znanosti su u stvari NLO-i uvijek bili možda najbolja tema u smislu toga da su zadovoljavali oba dva uvjeta koje inače teško zadovoljiti. A to je da su s jedne strane kao fantastični, mislim to samo zato mi to proglasimo fantastičnim, a s druge strane stvarni. Imali su puno istraživanja za sebe, puno raznih aspekata i čim dulje proučavaš fenomen NLO-a, ti ga manje možeš shvatiti. Prvo ti je čudno, a kasnije ti još čudnije pa još čudnije, jer se tu uračunava jako puno faktora. Tako da je to sigurno jedan stvarni fenomen i to je jedan, recimo, dobar pokazatelj u kojoj mjeri mi zapravo živimo u izmišljenoj stvarnosti. Evo, većina ljudi sad koje hoda ulicom, da ih pitaš vjeruješ li NLO-e, vjerojatno će većina čak i reći da, vjerujem. Ponekad se čak pojave vijesti o NLO-ima u novinama.
ono, NLO iznad Kvarnera, snimljen i tako dalje. Ali ništa oni u stvari ne promijene u slici stvarnosti u kojoj 50.000 godišnje viđenje ima NLO-a, u kojoj izlijeću iz vulkana u Čile u oči potresa, lete ispod mora, kao što se vidjelo na ovim, recimo, kada je američka vojska prvi put rekla, NLO-im su nam pratili onaj zrakoplovni, ovaj nosač, Nimitz i tako dalje. Znači, imamo snimke gdje izleću iz mjeseca. Imamo snimke Space Shuttle-ova STS-48 i drugih misija prije nego što su napravili delay od kamera iz Space Shuttle-a do Zemlje da mogu izbrisati. Ti si imao kako izleti Space Shuttle, skupljaju se letjelice oko njega. Kako su lansirani prvi projektili, NLO ih prate. Znači, već sama ta činjenica da je ovdje takva gužva u 16 hercu, a da mi nekako mislimo da postojimo samo biljke, životinje i mi, pokazuje u kojoj mjeri stvarno, da li je to sad društveno programiranje ili neka druga inercija, u stvari mi, ja bih rekao, čak i na toj razini nemamo uopće ideju svijeta kakav je. Zamislimo mi, evo primjerice, da u školi osnovne, prvi, drugi, treći osnovne, da se podučava, koliko god da se malo zna, djecu da postoje NLO-i. Samo sam rekao kao primjer. Zamislimo samo posljedično kakav bi to bio paradigmatski pomak kada je tebi cijelo vrijeme u glavi da nešto još tu postoji što ne možeš shvatiti. Da li dolazi iz druge dimenzije? Da li dolazi iz svemira? Nekad nestane, nekad leti 7 maha sa mjestom. Mislim, to je jedan dobar primjer jer koliko šira stvarnost postoji, a da ne moraš fantazirati o svijesti, nesvijesti i nepostojanju, jer su NLO-i uslikani, viđeni na radaru, zabilježeni na 101 realni i ono što smo mi rekli objektivni način. A opet, u naše percepcije njih nema. Cijeli naš sustav obrazovanja, politike, televizije se jednostavno pravi kao da ih i nema. Zašto vlasti to, velikih zemalja, odbijaju a priori? Ne znam. Nemam pojma. Zašto? Ja, zašto kriju istinu ako postoje? Ne znam. Gle, pazi, ima tu puno nagađanja. Kao prvo, ovo pitanje ima... Većina pitanja koje ljudi postavljaju uvijek ima u sebi neki implicitni sadržaj. Znači, implicitni sadržaj ovog pitanja je vlade su otkrile da postoje NLO i pa sad neće to reći. Ali, mi imamo slike NLO-a na špiljama. Mi imamo izvještaj o NLO-ima u Antici. Znači, tad su ih opisivali kao leteće štitove, leteće zdjele. Uvijek je neko nekako opisivao nešto što je oni sam imao. Krajem 19. stoljeća su ih zvali flying ships. To su bili, jednostavno, u to vrijeme bilo vrijeme der dirižabla, pa onda su ih tako nazivali. Ne? Drugim riječima, ja ne znam, to je, ta priča o NLO-ima je toliko složena. Ti možeš te sve njene fragmente skupiti. Čak je sama ufologija relativno dosadna. 13 godina je suradnik emisije bio Giuliano Marinković, po meni jedan od svjetskih najvećih ufologa. Kad se preselio u Irsku, onda su se njegove veze još i pojačale. Znači, ufologija sama po sebi je čak i dosadna disciplina. Tražiš tragove, ko je šta rekao, gdje je rekao i takve stvari. I onda kad to sve otkriješ, na kraju možeš samo konstatirati stvarnost NLO-a. A priča postoje još kompliciranija kad se stave u paket one takozvane otmice, za koje se pak sad ne zna jesu li one se zbivaju u ovoj stvarnosti ili u drugoj stvarnosti. Dobitnik Pulitzerove nagrade, psihijatar John Mack, je napisao knjigu Abduction, Human Encounters with Aliens, gdje je rekao, gledajte, mi znamo u psihijatriji i psihologiji da postoje šamanska iskustva, ali se niko iz šamanskih iskustva nije vraćao sa pidžamom okrenutom na opačke ili sa nekakvim tragovima. Tako da tu mi sad uopće nemamo više alat ni ključ. Zato je John Mack i rekao, treba nam novi ključ paradigme, jer ja nemam interpretativni alat da opišem ovo iskustvo. Ali u svakom slučaju, sama ideja da su NLO-i cijelo vrijeme prisutni, pa tu lete oko nas isto non stop. Svako malo ih ljudi slikaju, pogotovo kad ima objektima. Šta je u tim objektima? Ne znam. Koje? Ne znam, ne samo to, ima raznih objekata. Ima nekih jednostavno svjetlosnih kugli, ima čudnovatih svjetlosnih pojava, ima baš tipičnih letećih tanjura, ima diskolik, ima onih motherboards. Ti zapravo, tu priča staje. Na kraju krajeva, pogrešno smo se naviknuli kao da možemo znati svaki odgovor. A zašto se oni ne predstave? Pa ja nemam pojma, ali evo jedan, primjer recimo. Zamislimo da postoji neki mali otočić usred Indijskog oceana i tamo živi neko zabačeno pleme. I mi, ljudi zapadnog svijeta, stalno prelećemo taj otok avionom. Možda ovdje od toga gledaju, vidi avione. Pa šta se ne spuste tu i ne jave nam se? I šta je ovo? Znači, šta bi sad neko trebao doći onako, dobar, evo da sam ja izvanzemljanin i sad se trebam najaviti ljudima. Kao prvo, mi imamo ideju iz američkih filmova da bi to trebalo biti u Bijeloj kući. Dobar dan, ja sam došao. Kako može izvanzemljanin znati nešto o političkom sustavu? Ta slika svijeta koju mi imamo podijeljeno na države, to je isto fikcija. Zemlja zapravo izgleda tako da ti eventualno možeš gledati geografske karakteristike. Dolina, rijeka, more i tu su neki ljudi. Kome ćeš se ti javiti i šta? Ja ne razumijem šta to uopće znači. A da ne pričamo o tome da imamo zapise od prije 5.500 godina
od starih Sumerana koji su sve pisali. Imali su struku koja se zvala pisari, kao nekadašnji hard disk. I nije tu bilo maštari i epova. Dečki su samo zapisivali gdje oni opisuju te Anunake, kako su sišli, kako su stvarili ljude. Mi smo rekli da su to mitovi. Ali to govori o našem pogledu na svijet. To ne govori ništa o tome je li to istina ili nije. Možda je zaista tako i bilo. Onda mi nemamo paradigmu u kojoj može takva konstatacija stara 5500 godina ući, pa kažemo to je mit. A što ako je to istina? U tom slučaju mi više ne pričamo o tome zašto bi se neko spustio ispred nekakve vlade, nego pričamo o nečem što je tu oduvijek. Možda i prije nas. Da ne pričamo o situacijama gdje jedan fizičar, to su sada onako, kad čovjek je u jednoj materiji, onda uđe sve više i dublje u detalje. Slikao je čovjek tamo negdje u Kaliforniji sa dva teleskopa, jedan imao konveksnu leću, jedan konkavnu. Nebo, pokušavajući uhvatiti antisvjetlost, antimateriju, iskušavao je. Bilo je oblačno, pa je usmjerio prema tlu. I odjednom je vidio formacije svjetala i letjelica koje stoje ovako, se kruže na jednom mjestu iznad gradova velike, koje se vide samo na tom teleskopu koji ima drugačiju leću. Znači, misterije, čim ga duže gledaš, sve kompliciranije. Ili da jednostavno ko naši stari ljudi nekad prihvatimo činjenicu da je svijet pun čuda koje ne razumijemo i živimo svoj život u njemu najbolje što možemo. Tebi kako objašnjiv taj nagli tehnološki razvoj, blago rečeno, mislim više na kompjuter, na IT tehnologiju i to, da se to tako odjednom desi, da odjednom nam je to osnov svega. Evo, svjetlo je na kompjuteru, uraživati, sve, telefon, kamera je. Otkud nam ta tehnologija tako odjednom? I kako tako se brzo razvija? Pa, nešto ja što mislim, i ne vidiš. Pa ako ih stavimo recimo sad na stranu za početak samu tehnologiju, ja stvarno mislim, kao što sve u životu ima svoje cikluse, ja mislim da i ljudski duh na neki način ima svoje cikluse. Stari narodi su to opisivali pokušavajući interpretirati onaj precesijski krug od 24.000 godina, pa su stavili područje, ne znam, zlatno doba, srebrno, brončano, željezno, ili doba bogova, polubogova, heroja, ljudi, ili Kali Juga, dva para Juga, treća Juga i tako dalje. Kako god da bilo, čini se kao da u tim ciklusima povijesti su neka područja bila napravljena da se stvari ne mogu razvijati. Recimo, kad su naši preci prije nekoliko tisuća godina otkrili struju i svašta drugo, oni s tim nisu napredovali. Gradnja je s vremenom postala sve lošija. To je u suprotnosti s našim današnjim iskustvom, gdje sve što se izumi se kreće. Dakle, mislim da jedan dio napretka je zahvaljujući tome što jednostavno je takav dio na velikom valu. S druge strane, zašto ne, nije pitanje zašto tehnologija, nego zašto baš takva tehnologija. Jer postoje i drugačiji putevi tehnologije koji nisu toliko, rekao bih, onako sistemaški integrirani i strojne naravi. Čak mislim da je i priroda jedan vid tehnologije. Ali kad već pričamo o ufologiji, jako se puno tinte potrošilo u ufološkim knjigama na činjenicu, na vremena, sad sam već zaboravio te podatke. Svojevremeno sam ja napisao jednu knjigu koja se zove Svjetlo na nebu, kronologija istraživanja NLO-a. Znači u njoj je toliko neki udžbenik dosadni, sve. A sad sam već dio tog zaboravio. Ali se sjećam recimo da kada su 47. se počeli rušiti NLO-i, pogotovo u Roosevelu, to je mjesto koje je jedino, to je zato jer u Roosevelu je bila stacionirana bombarderska pukovnija koja jedina mogla nositi atomsko oružje, imala jake radare. Izgleda da ti radari na neki način poremete nešto. Neki dio, niko ne razumije zašto, kako se te letjelice bez motora u stvari kreću. Znači, samo NLO-i ti sami po sebi pokazuju da postoji cijeli spektar novih tehnologija na drugačijim principima. Dakle, nešto što uopće nema veze više sa ničim što mi smatramo tehnologijom. Ali, onda su se određena vremena dogodilo da je, recimo, nastao tranzistor. Čiji se tehnološki napredak može opisati kao praktički nepostojeći. Samo je odjednom nastao. Isto tako je u knjizi Filip Korzo, pukovnik umirovljene vojske, sad već mrtav, napisao knjigu Day After Roosevelt, dan nakon Roosevelta, u kojoj je opisao kako je krajem 60-ih su mu dali jednu kuticu na stol. On inače bio u odjelu koji je radio to da kada američki špijuni pokupe vojne tajne od Francuza, Britanaca, od koliko god su već krali, onda on s tim tajnama ode u nekakav vojno-industrijski kompleks i da vodećim ljudima te stvari da ih oni reverzibilnim inženjeringom naprave i da ih patentiraju kao svoje. Na taj način zapravo ukradena tehnologija mora na neki način ući na tržište. E, on isto tako dobio jednu kuticu u kojoj je imao laserski pokazivač, u kojoj je imao materijal neki kao kevlar i tako dalje. Tako da mislim da jedan dio ovih tehnologija koje mi danas koristimo u svakodnevnom životu, a ne bih isključio i same tranzistore,
vrlo lako mogu imati sa pokušajima barem djelomičnog reverzibilnog inženjeringa koliko je to moguće. Jer ne možeš ti napraviti reverzibilni inženjering nečega čije principe ne razumiješ. Ja, a pogotovo ako nemaš materijala. O tranzistoru koji je preko noći izmišljen. Da. Nikakva mu prethodna, nekakav prethodni tehnološki razvoj, ni ideja nije bila ništa, nego je samo... Pa zato postoji u ufološkim krugovima i to je zapravo dosta, kako je ta priča zapravo pokazana i dokazana. Ne možeš je dokazati, ali što se vidi? Isti čovjek koji je bio u nadzornom timu nad tom letjelicom, kasnije je bio isti čovjek koji je bio u toj firmi, ne znam, Betel nekoj, koja je patentirala razne stvari. Znači, ti vidiš pojave istih ljudi u korporaciji koja je vezana uz proizvodnju nekakvog takvog izuma, kao i nekom tijelu koje je nadziralo neki navodno rušenje NLO-a. Naravno, priča je komplicirana jer tu postoji puno dezinformatora. 50. godina kad su NLO-i počeli biti priča, onda je u isto vrijeme američke obavještajne agencije su izmislile mnogobrojne lažne, one takozvane kontaktirane. Uh-huh. To su ljudi koji su dogovorili da su ih izvanzemljene kontaktirali, da su bili na Veneru, Marsu pričali svaki... Baš ih kontaktirali kao išli s njima letićim tanjurom i onda su im oni pokazivali svjetove. Pa su to obično praćeno sa 2-3 jako loše fotografije. To su po meni bili ljudi koji su u stvari išli obezvređivati i omalovažavati upravo ona izvorno istraživanje koje je radila američka vojska. Jer američka vojska je sa prvim svojim istraživanjem potvrdila postojanje NLO-a. Onda brže bolje su napravili drugo, gdje su dokument koji se zove Grudge, zamjerka, prvi je dokument Sign. U njemu su rekli najvjerojatnije ekstraterestrijalna priroda neobjašnjivi su. Već nakon, to je bilo dok je još bilo ono istraživanje svježe. Mm-hmm. Već nakon godinu projekt Grudge. Onda kasnije balon meteorološki pa ovo... Ne, to je taj Roswell. Onda je bio projekt Grudge i onda 69. je američka zrakoplovstvo američko napravilo takozvani projekt Blue Book. Gdje su angažirali razne ljude da skupe sve NLO slučajeve, da vide koje mogu klasificirati kao neobjašnjive. Znači da znaju pouzdano da nije nekakva pogreška. I fascinantno je kao i kod mnogih dokumenata od vladinih agencija kasnije, sadržaj knjige sadrži jedno, na koricama piše nešto drugo. Sudionici projekta su pisali kako, usprkos tome što unutra postoje puno takozvanih neobjašnjivih slučajeva, znači stvarnih, tekst na koricama je već bio prije određen, jer općenito je poznato, ako želiš sakriti neku tajnu, znaš kako je bilo, koji god se dogodi zločin, pedofilski lanac ili neki, ili ne znam, ubojstvo Kennedy-a, najbolje ti je odmah napraviti istražnu komisiju. Ti koji si to napravio. Tako se to radi. No, Churchill čenica rekao, nije. Da nećeš da riješiš situaciju, formiraj komisiju. Ne znam ko je rekao, ali to praksa. I tako su isto američka vojska napravila projekt Blue Book, sad ćemo mi se stručno napraviti. Naravno, zaključak je bio naprijed zaran i u suprotnosti sa sadržajem koji je bio na stranicama knjige. Sada taj rat u Ukrajini nam otkriva nešto, a ne govori se baš previše o tome, ali je potpuno očigledno. Nažalost, imamo to iskustvo rata na Balkanu, pa možemo da poredimo, nije to baš bilo tako davno. Dakle, ono što je očigledno, osim kako baš ubiti 15 ruskih generala, kako je baš naći najčuvanije ljude na frontu i tako dalje. I tu je sada priča o tome da je gore Elon Musk desetine ili stotine ili hiljade ovih satelita lansirao i da se u stvari to suštinski, kao na video igricama, ratuje. Koliko sad ta nova tehnologija satelitska to, znači, koje je objašnjenje da suštinski Rusija u Ukrajini ništa ne može? U vojnom smislu, u klasičnom smislu, idu tenkovi, oni sprži tenk, idu avion, imamo obori avion. Mislim, da li što nešto o tome? Pa mislim, ta ideja da se rate s džojstikom i dronovima, pa šta je tu novo, već su američki filmovi snimani o tome. Ako imaš daljinsko upravljanje, kameru, satelit, mislim, dovoljno je pogledati kakva oružja razvija američka agencija DARPA, a ona je i na internetu ih i reklamira. Pa to su roboti kao iz Terminatora. Zastrašujuće četvronožne željezne zvjerke s kamerama, kukci i tako dalje. Mislim, doslovce Terminator, znači ta kombinacija umjetne inteligencije koja ima vanjsku izlaznu jedinicu u robotu, koji je daljinski upravljan, Još je dobro dok je čovjek za džojstikom. Ali se razmišlja o tome da se makne čovjeka s džojstika i da onda program sam procjenjuje. To se naravno otvara mnogobrojna etička pitanja. Isto kao i pametni automobili. Što će biti ako dođe do nesreće? Tko je kriv? I tako dalje, ne? Ali, mislim, takav je svijet u kom živu. Ne znam što bih još rekao o tome. Koji će vrag toliki broj satelita u zraku? Toliki broj satelita služi tome jer ja mislim da je ideja transhumanizma zapravo nekako stvoriti upravni centar u svemiru. On bi bio unutar te mreže koja bi prekrila zapravo cijelu zemlju. To bi bio taj takozvani internet stvari,
u sadašnjem obliku, internet tijela kao nadograđen i u stvari jedan integrirani sustav čije bi čak i, rekao bih, temeljna informacijska baza bila ne na jednom mjestu nego disperzirana u komunikacijskoj mreži svih satelita. To znači da neko već to pravi, je li tako? U kom smislu? Pa u tom u kojem govoriš. Misliš kada? Prije? Nekad davno? Ili kada? Da je sada u toku proces toga. Znači, sateliti da. Pravi se, šta se pravi? Pravi se novo društvo, novi sistem, pa novi čovjek? Ja mislim da je to, mi smo sad izloženi jednoj ideologiji, društvenom pokretu, čak bih to nazvao i religijom, koja se zove transhumanizam. Znači, ideal transhumanizma je stapanje čovjeka i stroja, naravno na uštrb čovjeka jer je čovjek složeniji, i zapravo stvaranje elektronske svijesti u nekakvoj mreži. Evo, da sad kažem da to nije neki san iz SF-a ili nekakva teorija zavere ili bilo šta, evo citirat ću poznatog američkog fizičara Michia Kakua, koji je neka vrst modernog nasljednika onog slavnog Carla Sagana. Napisao je knjige Fizike budućnosti i mnoge druge koje imam doma, koje su fenomenalne u tom smislu. I on kaže na jednom mjestu ovako. Naš cilj, a kad veli naš misli na toj, tu znanstvenu elitu kao najnaprednija znanost, veli više nije internet, nego brain net. Kako? Brain net, mozak, mozgovni internet. Zato jer kaže on ovako, Michio Kaku, ne ja. Kaže, kad puno mozgova bude bilo spojeno na internet, onda će doći do jedne kompleksnosti, kao što je, kako on predstavlja, došlo do kompleksnosti neuronskih mreža u našem mozgu. Ja osobno mislim da je do njih došlo mišljenjem u nematerijalnom umu, ali njegova paradigma govori drugačije. I kada će se stvoriti ta kompleksna kvazi neuronska mreža ljudskih mozgova, kaže on, onda će u njoj bljesnuti neka svijest. Znači, ti koncepti koje transhumanizam zagovara su futuristički na kub, ne na kvadrat. One su daleko iznad svih SF filmova koji su još relativno umjereni u odnosu na ono što se stvarno. To su njihove ideje, futuristički. Koliko je od tih ideja već realizirano, već postoji u hangarima, u životu, ali da mi to ne primjećujemo? Ako pogledamo da je glavni potpis sustava integracija i stapanje tehnologije i čovjeka, onda bih ja rekao da to nije problem jer te ovaj pametni telefon. Pa ja mislim da nijedan uređaj u povijesti ljudskog roda nije toliko uništio društveno tkanje kao taj uređaj. Društveno? Tkanje. Uništilo je ovo? Uništilo. Uništilo je na razne načine. Uništilo je ljudsku pažnju fragmentacijom zbog puno informacija. Uništilo je osobne odnose. Uništilo je načine komunikacije. Sve ono zapravo što čovjeka zapravo čini ljudskim. Umjesto toga mu je dalo gomilu složenih protokola, kvazi meta jezika sastavljenog od 50-ak znakova i tako dalje. Dakle, pametni telefon predstavlja eroziju čovjeka i društva na mnogo načina. Ali, i pametni telefon i pametni gradovi koji bi trebali mjeriti struju, koja bi se trebala preračunavati u ugljik, pa bi svaki čovjek bio kriv za određeni postotak ugljika i sve to je dio integracije. Od tuda sklonost prema električnim autima, od tuda sklonost prema nacionalnim agencijama, bez obzira koje one bile. Nakon Drugog svjetskog rata su sve nastale i Ujedinjeni narodi, i MMF, i Svjetska banka, i Svjetska zdravstvena organizacija, i kak se zove International Panel for Climate Change, i kak se zove ono, ove razne banke švicarske i tako dalje, razna tijela, pa onda neformalna tijela koja su mreža društava koja upravlja svijetom. Sve to na neki način čini integraciju toga da se pokušava od čovječanstva kao napraviti jedan organizam, uravnilovka, rekao bih čak i elektronski spregnut, to se tek sad vidi, jer ovo neće na ovom stati. Gdje ćemo biti za koju godinu dvije. Danas mnogi ljudi koji se bave tim tehnologijama govore o tome da se želi u čovjeka staviti čip. Ja osobno mislim da je to preusko razmišljanje, ja mislim da se od čovjeka želi napraviti čip na mnoge načine. Dakle, pričamo o integraciji, o kolektivizmu jednog sustava i kada iz te perspektive gledamo, mi vidimo da je on već prilično zagazio, pogotovo u 21. stoljeću. To nije bilo naravno prije bilo moguće bez ovih daljinskih pametnih tehnologija, ali kako one dolaze, mi još nismo doživjeli pun spektar njih posljedica svih tih tehnologija. Kako će promijeniti čovjek? Pa evo, primjerice, poznat je čovjek, ovaj njemački znanstvenik Špicar se zove. Objavio tri knjige, u Zagrebu su objavljene, Digitalna demencija o pametnim telefonima, gdje je dao, dakle, to je mainstream znanstvenik koji je pokazivao istraživanja. Kao prvo, naša neuroplastika se prilagođava onom što radimo. On je pokazao, zato se knjiga zove Digitalna demencija, u kojoj mjeri izloženost arhitekturi interneta mijenja oblik tvog mozga, kao što ga mijenja i vježbanjem violine i bilo što uopće što radiš. I na koji način zapravo ljudi kada moraju samo apsorbirati fragmentirane informacije, njihov mozak postaje prilagođen za to. Zato današnje djece imaju problema sa pročitati 20 stranica teksta. Jer im je to prekompleksno. Znači, njihova pažnja se uvježbala na fragmentiranost, a ne na dubinu. Već novi ljudi, znači
Tehnologija mu mijenja. Sigurno mijenja čovjeka. Ja čak nisam, ne bi bio pesimist kad bi danas više nije da svijet ostaje na mlađima. Jer ako ostane na mlađima, doviđenja, to će biti samo video igre. Pa evo, za 2025. se već najavljuje metaverzum. Znači, internet virtualne stvarnosti. Iz toga niko neće htjeti izvan. Objasni, šta? Pa to znači da si uđeš u internet kao da si ušao u virtualnu igricu. Ovo? Pa je upravo tako. Vidjet ćemo eto, ovo. To. E, a međutim, kada bi ovi stari koji još pamte svijet od prije tih instaliranja novih navika, sačuvali svoju djecu od toga, onda bi ta djeca doista mogla imati najbolje od oboga, od obojega. Znači, s jedne strane da imaju svoje ljudske vrijednosti i mogućnost uživljavanja i empatiju i dubinu razumijevanja, a do isto vrijeme budu multitask bića kao što su danas. A kome je u interesu da se čovjek promijeni tako totalno i da ovi stari nema nas, a da ima nova generacija? Pa gledaj, to je pitanje za milijun dolara, zato jer uvijek kad čovjek počne razmišljati u tom smjeru, nameće se, dolazi do tog pitanja, tko i zašto. Neki kažu novac, neki kažu da novac je samo sredstvo kontrole. Ali opet, otkud poriv za kontrolom? Pa ja većinu ljudi koje ja znam ne želi imati kontrolu na jednom gradskom četvrti, a kamoli šta je ono. E, i onda ti vidiš da se tu možda radi o nečem drugom. Vidimo da je Michio Kaku rekao da oni žele da bljesne kolektivna svijest. O čemu mi tu pričamo? Pa oni pričaju o takvom super SF-u da je na rubu znanosti za njih kamilica. Kamilica. Kuž, ja kad sam onda u temu ušao, ti zapravo vidiš da doslovce se može reći da se radi gradnja makroorganizma. Zašto se to radi? Imam sad ja tu nekih svojih ideja, ali sad sam sad već naučio. Pa gledaj, ovako ću ti reći, kak se zove, mislim da ljudi mogu sami dolaziti do zaključka ako dovoljno dugo bulje u neku temu. Jer ja ne mislim da su mediji dobar način da čovjek uvijek i sve kaže, jer ti nikad ne znaš kakav je kapacitet publike. Znači, kad imam predavanje u živu ili pričam s ljudima, onda pričam kako imaš. A u ovim slučajima sad... temu. Imam ja svoje odgovore, ali uopće ne vjerujem, ono, neka ljudi ili dođu sami do njih ili ćemo njima uživo. Ali jedno sigurno, ta tendencija prema građanu nečeg što bi trebalo funkcionirati kao makroorganizam sigurno postoji. To je uključena tehnokracija kao pokret koji pokušava staviti energiju pod nadzor i pravilno je raspodijeliti na ljude kroz obračunski sustav, karbonska valuta. Tu je očigledno prisutan način da se promijeni prokreacija ljudskog roda. Ide se prema tome da bude kao u vrlo novom svijetu tipovi ljudi, kao u košnici. Mravi radnici, mravi ratnici. Znači, vidimo da to je jedan model koji je puno sličniji košnici nego sisavcima i pticama, koji imaju neki drugi model. Uh-huh. I tako. Tako da to što ja čim dulje vidim da se logična objašnjenja kriju, logika te vodi tamo gdje ti mašta zapne. Jer inače ostaneš kod onog zašto, nema nikakve logike. Još jednom, logika... Logika te vodi tamo gdje mašta zapravo zapne. Pred kraj, kako da to, ali opet slično pitanje. Dakle, izvjesno je u velikoj mjeri da ne postojimo. Pa onda je logično pitanje da postoji li kosmos, sve ovo što mi mislimo. Gle, to je, uvijek se vrtimo od tog starog istog pitanja percepcije. Postoji jedna knjiga od jednog inženjera, informatičara, koja se zove živimo li u Matrixu. Zašto? Uh-huh. Ti kada ideš promatrati kako funkcionira ljudska percepcija, ili recimo da te neko učita u kompjuterski program, problem je u tom što ti nikako ne bi to mogao ustanoviti ili jesi ili nisi tamo. Evo primjerice, tamo je neka zvijezda daleka. Mi usmjerimo teleskop pa je vidimo. Ali ti ako si u virtualnoj igrici, isto ćeš usmjeriti virtualni teleskop u virtualnu zvijezdu, ona će nastati tek kad ti nju gledaš. To se zove optimizacija. U igrama ti kad hodaš i okreneš se iza zida, tek tada se taj svijet pokaže na monitoru, ali prije toga ga nema. Znači, taj čovjek, inače informatički inženjer koji je tom pisao, rekao je, gledajte, jako je teško ustvrditi, skoro nemoguće da li je stvarnost virtualna i da li ste u njoj. I rekao je zapravo da je samo jedno pitanje se na kraju nameće. Da li si onaj lik koji igra avatara u igrici ili si onaj kompjuterski program koji je unutar same igrice zadan. Ali velim, danas se informatika, vrhunska filozofija, računalna tehnologija spaju. Ja sam imao goste koji se bave robotikom. Većina današnjih suvremenih robotičara se više ne bavi podmazivanjem šarafa, nego oni razmišljaju o filozofiji i prirodi uma. Ono što je meni najzanimljivije jeste to preispitivanje samih fizičara. To li su zakoni fizike, od Newtona, svi zakoni.
pisalo u zakone. I da li oni važe samo tu, negdje, ali gravitacija tu? Veliko je pitanje. Današnja znanost smatra da postoje neki zakoni i smatra ovaj svijet dovršen kakav je, imamo periodni sustav elemenata. Ali čak i sama suvremena paradigma koja opisuje nastanak svemira od velikog praska nadalje, govori kako su u nekom trenutku nastali neki elementi, u nekom trenutku neki drugi, u nekom trećem neki zakoni. Znači, to je staro filozofsko pitanje, tu se fizika dodiruje s teologijom. Da li su prirodni zakoni postojali prije svemira ili su oni unutar svemira samo? Znači, velim, lome se koplja oko toga, ali ja mislim da je jedan biolog britanski, Rupert Sheldrake, napisao par jako dobrih knjiga o tome, recimo Nova znanost o životu, gdje je zapravo baš pokazao i koncipirao jedan koncept zapravo polja, morfogenetskih polja, kao nekakvog nevidljivog nacrta. Jer mi znamo da naša kuća, zgrada ima nacrt. Inače, ne bi bila kuća funkcionalna. Taj nacrt je nacrtan, ali on se nalazio u umu arhitekta. Isto tako i naše tijelo, na neki način stanice nakon 64. podjele, znaju koja će postati tkivo kože, koja će postati tkivo mozga i tako dalje. Gdje se nalazi taj nacrt po kome se tijelo regenira, kao što gušteru zna narasti rep? Znači, tu već moramo razmišljati u kontekstu informacijskih polja, a ne materijalnog zakona unutar materije. I tako, dakle, već ta napredna slika svijeta nalikuje zapravo ove koje se nama prodaje, ali to vam je kao da imate Mercedes, a neko vam da fiću. Znači, to informacijsko polje je organsko, živo. Ti sa njim izmjenjuješ informacije povratnom spregom. To je kao ona akaša iz indijskih zapisa. A ovo informatičko polje je programirani zapis u skladu s čime se ti moraš ponašati. To je taj, recimo, transhumanistički sustav. Mi vidimo na mnogo načina kako je to nekomotno. Nekad davno na aerodromu, u dućanu, u firmi, neko bi nam neka teta pomogla. Oprostite, jedan problem, sad ćemo to riješiti. Sada ti kažu, odite tamo na kompjuter, lorajte se, čekirajte se. Koliko od nas imaju to iskustvo frustracije ispred računala kada ne možeš dalje otići jer te traži da ili ne, ali nije ništa od toga ili ti ne razumiješ. I tako. Meni osobno je to frustrirajuće, ali eto, mislim da to uopće ne odgovara načinu kako ljudska svijest funkcionira. Krešo, od ovoga za kraj, od ovoga što, ajde, dogledao te sad, vratimo iz tih u realnost. Od te realnosti koju mi doživljamo, kako doživljamo, ovaj svijet, ovaj materijalni, to mi, duše, tijela i to. Vidiš li i kojom brzinom, u kojem pravcu, gdje mi, ono kažu, gonimo? Pa ono što ja vidim da postoje... Šta će biti? Pa gledaj, ja vidim da postoje dva paralelna pravca koji se razvijaju i vidim da nijedan neće stati. Znači, jedan smjer je taj smjer transhumanizma u zadnjih 20 godina, kamera nadzornih, čipova, pametnih tehnologija. Dakle, danas koncept privatnosti više ne postoji. Standardizacije zdravlja i tako dalje. Znači, uplitanje sustava u svaki element zapravo ljudskog života. I taj dio je dobro izreklamiran kroz filmove, kroz serije kao što je Black Mirror, kroz novine, televiziju. Međutim, paralelno postoji drugi tijek razvoja koji se koincidira vremenski sa ovim, isto od negdje 2001. kojeg se vidi ako, recimo, si na povlaštenom mjestu u jednom kinu, kao recimo ako sjediš na rubu znanosti pa istjedno ti jedan radiš teme. I ti vidiš da odjednom se istražuju teme da prije epigenetika nije postojala, a sad postoji. Ko? Epigenetika, koja pokazuje da nisi zadan genima. Da prije se smatralo da čovjekov mozak oblikovan u prve 3 godine finalno, danas se zna da ti svojim mišljenjem u nematerijalnom umu oblikuješ mozak. U isto vrijeme ti vidiš da na iskustvenoj razini raste broj sinkroniciteta kod ljudi. Prije 15-20 godina to je bio rijedak pojam. Danas, kom god pričaš, mu se događaju čudna poklapanja. Šta? Nekog je mislio, na nekog je nazvao, ovog je sreo i to čudesne stvari. I ti zapravo onda vidiš da, recimo, ljudi pred navalom transhumanizma i tih gradova u kojima su, kao što smo vidjeli u zadnjih 2 godine, zapravo mogu biti i zatvorenici vrlo lako, počinju razmišljati mnogi i već se stvaraju te stvari o slobodnim samodostatnim zajednicama raznih tipova. Znači, ono što ja vidim da se svijet dijeli na 2 dijela. Jedan je digitalni dio, gdje će zapravo čovjek na neki način u konačnici se dezintegrirati. A drugi dio je jedan koji će u stvari ne samo jačati humane odnose i ono što bi zapravo trebalo biti ljudsko društvo, horizontalni odnosi, a ne atome preko zajedničkog centra kao na društvenim mrežama, nego vidim da tu se pojavljuju neki faktori za koje ona spomenuta paradigma o kojoj sam prije pričao, napravo nema odgovore. Sve te stvari kao što su placebo, pazi, placebo, što znači to? Placebo, neko mi da šećernu tabletu, meni nestanu kraste s noge. To znači da je moje uvjerenje stvara fizičku stvarnost mog tijela. Iako si popio neku vitaminu. Dakle, to on stvara fizičku stvarnost mog tijela, moje uvjerenje. Zato je Joe Dispenza rekao, kad shvatiš da te misle mogu ubiti, počneš razmišljati o čemu ćeš razmišljati. Kako god, rekao bi da je taj trend isto tako raste.
I taj trend malo podsjeća onak daje svijetu jednu magičnost, jednu ulogu promatrača u čovjeku stvara zato da vidi šta će se zapravo događati. Jer ti za sinkronicitete treba defokusirana, otvorena pažnja. Da dođu ti događaje pa da ti ih prvo osjetiš pa poslije razmišljaš o njima. Ako ti pažnja je prikovana za kompjuter, toga neće biti. I zato mislim da se stvari, da se svijet dijeli da oba dva smjera se razvijaju podjednako i da će oni završiti u nekom postotku. Sad ne znam da li će ta dva svijeta moći imati suživot ili će možda čak biti nevidljivi jedan drugom. Ja sad to ne znam. Ali siguran sam da neće nijedan od tih trendova stati. Kao što neće stati slanje satelita, kao što neće stati razvoj smartfona broj 8, broj 9, broj 10, broj 15, broj 23, kao što neće stati tendencija da se Internet of Things pretvori u Internet of Bodies. Na kraju 6-7G mreža interneta već se razmišljaju, dakle razmišljaju se kao nešto što će biti integrirano s ljudskim tijelom. Neće više imati internet tu. Zašto komplicirano? Zašto ga ne bi imao odmah tu? Odmah tu. Pa evo, Elon Musk je 2020. predstavio izum koji se zove Neuralink. Žica direktno u mozak. Tu do odrešiljača i predstavio ga je, dakle, možeš imati internet direktno u glavi. Njegovi fanovi su ga pitali, hoćemo li moći slušati glazbu, u glavi direktno, on je rekao da i tako dalje. Još je, kako je rečeno u vijesti, zagonetno, tweetno, Matrix unutar Matrixa. Dakle, taj trend neće stati, ali ovi nevidljivi, o njemu znaju ljudi kojima se događa i koji su ga dopuštaju vidjeti, a takvih je puno. Ovim drugima, bojim se, možda čak ostaje malo i nevidljivi. A može li samo da se desi sad, sutra, ujutru? Pozivam se čak na informaciju Bill Gatesa koji je prije početka emisije ta informacija došla da korona je kao ono, super smo prošli, ali sljedeća pandemija će biti kraj društva. Može li se desiti to? I radili neko na tome da ovo ugasi? Gle, ti transhumanisti, uključujući Bill Gatesa, kad kažu kraj društva, oni zapravo razmišljaju o početku novog društva. Na kraju krajeva, šef Svjetskog ekonomskog foruma Klaus Schwab je objavio knjigu koja se zove Great Reset, veliki reset. Taj veliki reset, po njemu, je ono što je Brzezinski još 70-ih nazvao postindustrijsko i postdemokratsko vrijeme. Šta to znači postdemokratsko vrijeme? Šta to znači postindustrijsko vrijeme? To znači, ako ja razumijem jezik, neće se proizvoditi i neće biti demokracije. Drugim riječima, to su želje. To su ono što se reklamira. Ispod svega toga se krije ogromne milijarde ljudi koje treba navabiti da daju pristanak. I taj pristanak se najčešće radi kroz metodu problem, reakcija, rješenje. Stvoriš problem, utjeraš strah, polučiš reakciju i onda možeš izići sa nekim svojim rješenjem koje je uvijek i uvijek i uvijek veća integracija. Veća ovlasti nad nacionalnim institucijama. Ja mislim da će se u budućnosti diktatura proizvoditi kroz zdravstvene kriterije. O tome je pričao zagrebački psihijatar, pokojni, nažalost, Robert Tore. Znači, kad imaš situaciju da je imperativ da budeš zdrav, a zdrav si samo ako si sretan. Što znači, ako te obuzme neke ljudske osjećaje, tipa bol, tuga neka, nešto što daje na kraju krajeva neki okus životu, onda će nekakav čip u tvojoj glavi izmjeriti to i reći, ovaj čovjek je bolestan i poslati ili impuls ili ćeš ti popiti neku tabletu koja će te, kao današnji ovi antidepresivi, ti uništiti tu bol, ali zapravo će ti stvoriti puno manje slika, boja i svega drugog što čini život. Dakle, ta jedna opća uravnilovka, to je ono što, kako se zove, oni žele. Kad se govori o kraju svijeta, nam izaći kraj naglo dogovoriti, zato jer ja te ljude, društvene inženjere, gledam kao da oni su nekakvi uzgajivači nekog vrta. I sad taj vrt se treba dalje razvijati u smislu kako oni žele. Tako da sve te prijetnje služe samo tome da bi se ljude navabilo da se još više centrima za kontrolu svjetske moći obrate. Molim vas, dajte nam još više sigurnosti. Vidite kako je svijet opasan. Ja mislim da bi se čovjek trebao jednostavno prepustiti svoj sudbini. Ne može ništa drugo. Ako vjeruješ u sudbinu, ja vjerujem. Vjeruješ? Da. Način da je sve unaprijed. Pa ja mislim, to su stari Egipćani isto smatrali, to ja mislim da čovjekova sudbina zadana od početka do kraja, a da se slobodna volja iscrpljuje na tome kako ćeš se ti odnositi prema svojoj sudbini. I kad mi bolje pogledamo svoj život, vidjet ćemo da su nam sve glavne promjene u životu došle izvana, ne iz naših odluka, od nekakvih susreta, skoro sudbinskih, rekao bih. A slobodna volja je samo prihvatanje te sudbine. Na to misliš? Pa, ili odnos prema tom? Pa gle, pa
ja bih rekao, odnos. Događaje ne možeš promijeniti. Rođen si, evo, rođen si određene godine, rođen si 1896. Imaš 18 godina i počne prvi svjetski rat. Šta ti tu možeš? Ne možeš ništa. Tako da, a takva iskušenja onda tek pruža u čovjeku zapravo ono pokušaj da ono zapravo uopće nadvlada sva ta grozna iskustva. Ono što sam htio reći je da kad bi čovjek recimo pogledao da li ima svoju slobodnu volju, može napraviti jednostavni test. Recimo, ako se čovjek zamisli bilo koju odluku koju je donio u prošlosti i sve njene okolnosti, iz ove perspektive mu se čini da nije ni mogao donijeti nikakvu drugu odluku. Ali iz one perspektive mu se činilo da je cijeli život, cijeli svijet na njegovim leđima. A danas kad gledaš unatrag vidiš, pa da, bio sam u tom stanju, od tih roditelja, na tom mjestu, u to vrijeme, bojao sam se, ali nisam u konačnici mogao donijeti drugačiju odluku zbog svog habitusa i svih okolnosti koje su to određivale. Tako da, ono, ali velim, svjestan sam da postoje drugačije mišljenja, znanost i religija uglavnom propagiraju slobodnu volju. A ja mislim, znaš ono, ako želiš biti slobodan, a svaka tvoja odluka je takva da od nje ovisi cijeli svijet, pa gdje je tu sloboda? Ako fino, ako shvatiš, nemam slobodnu volju, udri brigu na veselje. Šta ćeš? Nisi ti tu ništa krivo. Bilo ovo sve prevara, laž, virtualno ili materijalno, stvarno. Ko je to kreirao? Pa gledajte, netko jest. Možemo ga prepoznati osobine tog nekog po onim osobinama koje čine društvo koje on stvara. I tako dalje. Ostalo su samo rezultati mojeg logičnog zaključivanja i moje mašte. Hvala, Gašo. Molim. Čat! Ko zaspi naredni 5 dana noći, svaka mu čast. Ja bih prije rekao ko ostane budan nakon svega ovih svih ovih riječi.